Gradske priče. Teško je tačno odrediti kada su se Franjevci nastanili u našim krajevima. Najvjerovatnije su podigli samostan krajem 14. ili u prvoj polovici 15. stoljeća. Davni 1447. spominje se samostan Svete Marije u Gornjim Solima, odnosno u Gornjoj Tuzli. Jedan franjevački povjesničar za godinu 1506. navodi samostan u Gornjoj i Donjoj Tuzli, a 1514. godine spominje Gornjotuzlanski samostan. Crkva u Donjoj Tuzli spominje se u turskim dokumentima 1533. a 48. spominje se i samostan s crkvom posvećen Svetom Petru. Prvi Franjevci u Bosni i Hercegovini dolaze dani 1291. godine. Oni dolaze u Srebrenicu, dolaze na dvor i odatle počinje, da kažem, sjedište naše provincije Bosne i Srebrne. Potom je dobila i naziv i Srebrenice. Zasigurno se Franjevci kroz svoju pastoral, kroz svoju kulturu šire na cijelu područje Bosne i Hercegovine. Sa sigurnošću točno ne možemo utvrditi kada su prvi Franjevci došli u područje ovog Tuzlanskog bazena. Vjerojatno to se pripisuje krajem 13. početkom 14. stoljeća, jer kroz povijest kad se gleda, Tuzla je nekada imala dva franjevačka samostana i jednu župu. Naravno, broj vjernika je nekada rastao, nekada je smanjivao. U najbolje vrijeme broj vjernika je bio negdje preko 10.000. Međutim, kako su ovdje bili rašte turbulencije, što političke, na području tla Bosne i Hercegovine, veliki broj katolika je nakon 1640. godine oselio iz ovog kraja. Tada su Franjevci, kada se povukli iz Vrnike, kada je njihov samostan razrušen, kada su došli u Gornju Tuzlu, jer je Gornja Tuzla bila središte ovdje cijelu Tuzlanskog bazena, kada je i taj samostan srušen i opustošen, preselili se na Gradovrh. Prije, evo, više od 330 godina, pod različitim pritiscima, Franjevci, trojica Franjevaca sa negdje preko 3000 vjernika odlaze iz Gradovrha u Bač, u Vojvodinu, noseći sa sobom sliku Gospe Gradovrško-Bačke. Nastanju se u tim područjima, međutim, dvojica Franjevaca ostaju i dalje djelovati ovdje u Tuzli da se pastorno skrbe za katolički puk koji je ostao u ovim područjima. Jedan odlazi na Husinu, vjerojatno kod stare husinske kapele, drugi odlazi u Srednju Lipnicu kod Gospe Lipničke i iz tih krajeva pastoriziraju katolike koji su ostali u ovom području. Možda kad se gledamo povijest, stanje nije bilo najbolje, ali uvijek je postojala vjera nas Franjevaca u Bosnu i Hercegovini, vjera u ovaj katolički puk, tako da je s vremenom broj vjernika u Tuzlanskom kraju se obnovio. Sada evo na području Tuzle imamo preko 10 župa koje djeluju, preko 10 svećenika koji opslužuju taj katolički puk. Nekako, kako god vrijeme bilo teško i sve, nikada ne treba isključiti vjeru i nadu Boga, ipak Bog je onaj koji odlučuje zadnji u svemu. Brojni vjerski objekti spominju se u zapisnima povjesničara. Samostan na Gradovrhu u blizini Tuzle, nekada se nazivao i Gornjotuzlanskim. U Tuzli 1762. postoji župna kuća i drvena kapelica. 1869. župnik fra Augustin Slišković isposlovao je od Hagi Paše dopuštenje za gradnju crkve od čvrstog materijala, pa je tokom 1871. i 1872. podignuta crkva u Trnovcu, budući da se nije moglo dobiti zemljište gdje je bio samostan. Nakon dva desetljeća crkva je postala ruševna zbog potonuća tla, pa je 1893. podignuta nova u neogotičkom stilu. Vjerski objekti u onih vrijeme nije bilo puno, ali bili su također jako značajni za vjernike. Šta konkretno je bilo na području grada? Evo, mi stojimo na mjestu gdje je nekada bila stara katolička. Pa zapisi gdje je bila u Donjoj Tuzli crkva prije, za vrijeme dolaska Turske, ne zna se točno. Ti su temelji, vjerojatno to su bile stare crkve od Asaka, skovane, koje su uslijed vremena izgorile i nastradale. Zadnji popis što imamo ovdje u centru Tuzle gdje je bila katolička crkva jest na Trnovcu. To je još uvijek postojala spomen da su 1860. godine tamo je postojala mala drvena crkva, čak je Dragiša Trifković mislim u svojim crtežima nasikao na Trnovcu tu crkvu. Stari naši fratri koji su djelovali ovdje, posljed naš fra Josip Zvonimir Bošnjaković, sjeća se još uvijek kako je na tome području nekada brao šljive koje su pripadali crkvenom dvorištu.
Nažalost, ta je crkva bila trošna, propala je. 1890. godine počinje se graditi ovdje crkva, sada gdje se nalazimo. Ona je završena u 10 godina otprilike gradnje koliko je trebalo, tada je Austro-Ugarska pomogla izgradnju ove crkve. Zbog prekomjernog crpljenja soli tlo se u pojedinim dijelovima grada slijegalo, a to je uzrokovalo i urušavanje zgrada, među kojima i župne crkve. Prva sanacija ove crkve izvršena je 1964. Pokazalo se da je to samo privremeno rješenje jer se zbog daljnjeg tonjenja tla crkva ponovo počela urušavati nakon jednog desetljeća. Bilo je očigledno da se ne može spasiti i da će se morati graditi nova. Znamo da je se u Tuzli crpila sol i da su mnoge zgrade povijesne kao i crkva nastradale uslijed prekomjernog crpljenja soli. Nažalost, naša crkva ovdje katolička nije se mogla spasiti, te 1980. godine započelo djelomično njezno izmještanje. Tada smo dobili novo zemljište ponovo u centru Tuzle, gdje je sada naš Franjevački samostan i crkva koju je projektirao Zlatko Ugljen. Služba u ovoj staroj crkvi ovdje u centru grada prestaje 1985. godine, kada se prvi puta slavi ponoćka u našem samostanu i u našoj crkvi ovdje u Tuzli, gdje i sada Franjevci žive i gdje pastoriziraju svijet. Kada je se, pomalo mogu reći, stabilizirao teren ovdje u centru Tuzle, Franje su došli na ideju uz obljetnicu Franjevačkog reda, uz 8. obljetnicu Franjevačkog reda, da nekako u sklopu revitalizacije stare gradske jezgre i mi se uključimo sa svojim projektom. Tadašnji gvardijan fra Zdravko Kanč pokreće sa arhitektom gospodinom Jurom Prančim izgradnju Hrvatskog kulturnog centra Sveti Franjo Tuzle. Naravno, dok su se prikupljene dozvole i početna sredstva, sa izgradnjom počinjemo 2011. godine kada je postavljen kamen temeljac. I evo, već nakon 7-8 godina, mogu reći, objekti se završavaju na veliku radost ne samo nas Franjevaca i Franjevačkog samostana, ne samo katolika, nego i drugih ljudi koji žive ovdje i danas dan u Tuzli, koji se sjećaju naše stare katoličke crkve koje je krasila ovdje park. Kako je ta stara katolička crkva bila značajna za vjernike ovog područja? Ovdje se vjernici okupljali iz svih krajeva. Njima je ostalo uvijek nekako Petrovo u Tuzli kao centralno okupljanje ljeti. To je bio patron tri župi jer se na području Tuzle existirale tada ovdje naša župa u Tuzli, Lukavac i Morančani. To je patron, kako oni kažu, tri stare župe koje su ovdje bile na području grada Tuzle. Stari svijet s radošću se uvijek prisjeti te stare crkve kada su dolazili ovdje, kada su molili Boga, kada su upućivali ne samo molitve prošlje, nego i zahvale. Jedan podatak, evo, iz 1972. godine, da je u području ovdje stare katoličke crkve biskup, kada je dolazio, podijelio 1030 krizmi. Dakle, 1300 djece je bilo, sad zamislite pod ovim lipama starim kada stane u red 1300 djece sa svojim kumom, sa svojim roditeljima. Onda kad zamislimo da je to tek vrijeme za drugog svjetskog rata, pa je mnogo starog svijeta bilo u našim starim nošnjama, sa starim predama, kada su sigurno znali zasjesti pod ovim lipama, pa nasmijat se i zapivat zajedno i proveselice. Možda će nam se to vrijeme opet vratiti na isto mjesto. Ono što još moram da vas pitam, šta je sačuvano iz te stare crkve i šta je prenešeno ovdje? Pa iz stare crkve stari oltar je prenešen kod gospe Lipničke. Jedni dijelovi oltara, kako je u prijašnjem vrijeme crkva imala više oltara, što centralni oltar, što pratit će, prenešeno našim drugim filijalama. U Križanima jedan dio odnešen, jedan dio odnešen na Tetimu. Pokušali smo sačuvati sve što je se moglo sačuvati od stare crkve. Nažalost, ono što je crkvu krasilo, stare umjetnine, sve koje su bile oslikane, freske na zidama, sve nisu se mogle spasti, to je propalo. To je jedna, mogu reći, jedna povijesna baština koja se nije mogla sačuvati, koja je nažalost propala. Međutim, ostali su zapisi o njoj, vjerojatno neko od naših starih vjernika imaju fotografije kako je izgledala unutrašnjost stare crkve. Projekt za crkvu u neogotičkom
stilu izradio Josip Vancaš. Bila je ukrašena s nekoliko kipova i slika. Sve su bile izrađene u tradiciji umjetničkog obrta. Slike su dijelo slikara Josipa Pelerinija, koji je crkvu iznutra oslikao 1930. Interijer su činile zidne freske, njih 10. 1965. konzervisane su i stavljene pod državnu zaštitu. Danas evo naš samostan okuplja vjernike, je li bilo teško prihvatiti da se pređe iz jedne crkve u drugu, mislim i staje, ali opet mijenja lokaciju i nekako i drugačije izgledala. Pa kad su Franjevci odlučili i dobili dozvolu od naše uprave provincije kao i od gradskih vlasti da napravi samostan gdje je sad, krenulo je se sa jednim novim arhitektom. Htjeli smo uklopiti našu crkvu i naš samostan u ovu modernu arhitekturu, modernu građevinu grada Tuzle. Neki kažu, ističu, pa i možda im se i ne sviđa kako to izgleda, još uvijek su sjetni prema staroj crkvi, ali svako vrijeme nosi nove izazove, nosi nove projekte, nosi novu arhitekturu. Zasigurno projektant gospodin Zlatko Ugljen je naš samostan projektirao izvrsno, našu crkvu, gdje ta crkva i samostan imaju svoju priču. Dakle, to nije samo dom gdje se okupljaju vjernici, gdje se mole Bogu, nego je to jedna arhitektonska građevina. I zasigurno da je samo do kraja, nažalost, nastupio rad 1991. godine, ponoj zamisli kako je se grad Tuzla trebao razvijati, što je trebao biti oko samostan, to je trebao biti jedan veliki plato, jedno veliko okupljalište. Dođe rat nesretni, građevine, arhitektura se sve manje i manje cijene, ide se za što manje skučenim prostorom, izuzima se ljepota. Koliko ovaj današnji, ovaj koji je u zgradnji centar, ima te obrise stare crkve, s obzirom na to se nalazi na tom mjestu gdje je nekada nalazi? Pa naša univerzalna dvorana, ona je u silueti stare katoličke crkve. Zadržala je iste dimenzije, zadržala je istu veličinu kao i stara katolička crkva. Korišteni su naravno novi materijali, gdje se nekako pokušala opisati i povijest ovog kraja. Mnogi će reći, evo, univerzalna dvorana, stara katolička crkva je crne boje. Međutim, crna boja je izvana da se odužimo našim crnim rudarima. Ja to ističem, ja sam dijete rudarsko, moj tata je, mogu reći, zaradio plaću i penziju u rudniku, odhranio je mene kroz rudnik. Izvana obriza da se odužimo tim crnim rudarima koji su znali odlaziti u jamu, koji su znali jedni drugima iscati sretno, da uđu u podzemlju, da zarade kruh svojim obiteljima, da izađe iz zemlje. Kad uđemo u crkvu, ulaz univerzalnu dvoranu, dakle staro katoličke crkve, vrata su bijele boje, staklo, mliječno, da se odužimo bijelim rudarima, oni koji su kopali kamen u stol kroz cijelu povijest ovdje grada Tuzle. I kada ulazimo iz jednog vanjskoga, iz jedne pritisnute crne sredine, da ulazimo u jedan, mogu reći, duhovan, bijeli prostor, da se odužimo tim bijelim rudarima koji su isto tako u trudu i znoju radili da steknu egzistenciju svojim obiteljima. Sami arhitekti sve zamišlja nekako kroz povijest našeg grada Tuzle, da se odužimo tim ljudima koji su, mogu reći, zadužili ne samo njega, nego i mene i buduće generacije, da svijet ostane u ovom gradu, da živi i da se uzdržava i dalje. Mjesto gdje je nekada stojala katolička crkva u Tuzli ponovo će okupljati vjernike, ali i sve građane. Katolički kulturni centar sa obrisima stare crkve bit će mjesto na kojem će se sastajati i ljubitelji umjetnosti, kulture, tradicije. Mjesto pod lipama ponovo će oživjeti i podsjećati na ne tako davnu prošlost kada se pod istim lipama krizmalo oko 1300 djevojčica i dječaka.